Pozdrav svima! Ja sam Tetka iz Kanade i dobrodošli na moj kanal. Danas ću prokomentirati neke vaše komentare i objasniti neka svoja stajališta o Kanadi. Ako vam je gušt, ostanite sa mnom. Dakle, kao što sam najavila, danas bi malo popričala o nekim komentarima koje sam dobila. Neki su bili dobri, neki su bili malo manje dobri. Ali nešto što zapravo dosta muž i ja komentiramo i kako nam ljudi komentiraju ispod videa koje objavljujemo. Imam i neke komentare koje sam izdvojila pa bih samo htjela zapravo prokomentirati i objasniti neka svoja stajališta. Znam, ne moram se objašnjavati, ali ja bih ipak to napravila. Nažalost, postoje ljudi koji nikada neće shvatiti moj stav o Kanadi i ja nikada nisam rekla da je Kanada savršena zemlja, da je to zemlja iz snova, niti sam ikada rekla da Hrvatska ne valja kao zemlja. Uspoređujem te dvije zemlje zato što su te dvije zemlje zemlje u kojima sam najduže živjela i u kojima znam ponešto. U Hrvatskoj sam živjela do 35. godine i mislim da imam prilično dobru sliku kako tamo stvari funkcioniraju, a oni koji tvrde drugačije i suprotno od ovoga što ja govorim, mislim da žive u velikoj zabludi. Ja sam nekoliko puta spomenula da ja volim Hrvatsku kao zemlju. Hrvatska je lijepa zemlja. Nažalost, nema dobre ljude koji ju vode. I sukladno tome i ljudi se ponašaju općenito u Hrvatskoj tako kako se ponašaju. Meni je Kanada, kada sam došla sam iz Hrvatske takva kakva je i meni je Kanada sa svim svojim stvarima bila zapravo osvježenje. S obzirom na sve ono što sam u svojih 35 godina, a i kasnije kada smo se vratili iz Kanade doživjela, zato bi se željela osvrnuti na neke komentare. Naravno, svaka zemlja ima svoje cons and pros. I Hrvatska ima svoje dobre strane i Kanada ima svoje loše strane. To ću isto kasnije komentirati jer bilo je jedno pitanje zašto ne snimim video o stvarima koje ne volim u ovoj kanadskoj kulturi. No krenimo od početka. Prvo pitanje, odnosno posljednje koje sam dobila ispod prošlog videa, sjećate se, u prošlom videu sam komentirala stvari koje su me iznenadile kada sam došla u Kanadu. I prvi komentar je nažalost jedan ružan komentar koji sam dobila. Kaže, ova voli samo da se snima, nema veze s ničim šta priča. Živim ovdje 32 godine, ona priča vama koji nemate pojma. Ja ću sada malo biti bezobrazna i moram reći da ovdje postoji jako puno ljudi koji su došli u Kanadu zato što su morali, a to je bilo vrijeme nakon rata. Ja nisam došla u Kanadu zato što sam morala, ja sam Kanadu odabrala. Ti ljudi koji su došli nakon rata, svaka čast onima koji su se ovdje uklopili, integrirali, asimilirali, već kako se ko uklapa u ovu zemlju. I svaka čast njima. Međutim, kao što sam rekla, postoje ljudi koji ovdje žive 30 plus godina i ništa im ne valja u Kanadi. Ja taj dio ne mogu shvatiti. Ja sam isto proživjela rat. Ja nisam imala priliku doći u Kanadu. Ja sam bila sa rodbinom gdje sam gledala, sa svojom daljnjom rodbinom. Bez mame, sa bakom sam bila i gledala sam rodbinu kako se tuku. Tako da ja sam trenutno na Kanadi zahvalna. Ovo što sam spomenula, tako sam ja provela rat. Ljudi koji su došli ovdje protjerani iz svojih domova, dakle prije 30 i više godina, i koji tako komentiraju o Kanadi, i znam da su vjerojatno poznavali Kanadu kakvu ja ne poznajem, jer ja znam Kanadu samo kao takvu. Ali ne mogu shvatiti da im u 30 i više godina apsolutno ništa se ne sviđa u Kanadi. Ali mogu shvatiti da je vjerojatno to neka vrsta ogorčenosti jer su bili protjerani, jer su morali doći tu.
Dio koji mi nije jasan je kada tako komentiraju zašto se nisu vratili. Rat je bio prije 34, 35 godina. Ako vam je Hrvatska, Bosna, Srbija, odakle ste god došli, toliko draga, nije mi jasno zašto se niste vratili. Mislim, ja imam neka svoja mišljenja o tome, neću ih sada tu izložiti, ali jako sam puno komentara dobila tako od tih ljudi i uvijek rečenica počinje: ja živim ovdje 30 i nešto godina i ovdje nikad nije bilo dobro. Nije možda bilo vama dobro jer ste nesretni ljudi, jer ste ogorčeni, jer to nije možda život kakav ste željeli. Ali ja sam ovaj život birala. I još uvijek biram svakodnevno uzeti iz Kanade one pozitivne, dobre stvari. Drugi komentar koji bih odkomentirala nije ništa loše, svako kažem vidi Kanadu na svoj način. Kada sam komentirala customer service, odnosno korisničku službu i kako ovdje ljudi vrlo često vraćaju stvari koje su nošene, da, ni meni se to ne sviđa. Možeš iskoristiti korisničku podršku vraćanjem nošenih cipela i televizora koje smo gledali mjesecima. Sve što to radi jest da nas uči da postanemo materijalistički potrošači, da se uzbuđujemo zbog sitnica poput varanja trgovine za artikl od $30. Da, to je istina, to stoji, ali postoji određeni tip ljudi koji to rade. Neću ih sada nazvati, ja imam jedan naziv za takve ljude. Ali to su generalno ljudi koji iskorištavaju sustav, iskorištavaju državu. Kao što sam rekla odgovarajući na prethodni komentar, ja iz Kanade uzimam dobre stvari koje meni odgovaraju, koje ja mislim da su dobre stvari općenito za ljudski rod. Ja ovu državu nemam namjeru iskorištavati jer sve što sam do sad iskusila i dobila su bile pozitivne stvari. Naravno, ima i ovdje loših ljudi, ima i ovdje loših stvari, ali ja kao osoba sam odlučila uzeti od Kanade dobre stvari, odnosno one koje će mene učiniti boljom osobom. Sljedeći komentar koji je bio, također nije ništa loše, mislim drago mi je da takve stvari postoje. Kaže, sada ću možda rizikovati iščuđavanje ostalih komentatora, ali sve ove stvari sam doživjela i u Srbiji. Dobijala sam korisne savjete za uštedu od korisničke podrške, dobijala sam i povrat novca, vozačima autobusa se javljam i niko se ne čudi, ima toga i kod nas. Meni je drago što toga ima, ali nešto što ljudi kada komentiraju takve stvari ne shvaćaju da takva ponašanja, mislim složili se vi ili ne sa mnom, oni koji su razumni složit će se sa mnom, takve stvari u našim zemljama nisu default. Dakle, to su izdvojeni slučajevi kojima se mi čudimo kada se dogode. Jer kao što sam rekla, u mojih 35 godina života i još onu godinu i 3 mjeseca što sam živjela u Hrvatskoj, ja sam doživjela puno više ružnih stvari od ljudi nego pozitivnih stvari. A ja uvijek pristupam ljudima sa osmijehom, sa benefit of the doubt. Dakle, uvijek im pristupam kao što bih ja voljela da oni pristupaju meni. Zadnji put kada sam, evo sad za Božić, kada smo bili u Osijeku i moj tata je imao nekakav medicinski problem, mislili smo da ima možda moždani udar i moj muž i ja smo ga odveli na hitnu. Uglavnom čekali smo satima. Kada sam došla na taj infopult gdje se prijavljujemo, pitala me gospođa za broj telefona. Ja obično kad dođem u Hrvatsku, ja imam hrvatski broj telefona, međutim kako imam i jedan i drugi, u mobitelu ostane i onaj kanadski i hrvatski i nešto se dogodilo u svoj toj strci. Ja nisam mogla naći hrvatski broj u mobitelu, a nisam ga znala na pamet. I sad ja ispričam se, imam 2 broja, žao mi je, evo sad ću, samo malo listam, unezvjerena sva u tome. I ta žena onako na pultu, a sad? Ja shvaćam da je netko nestrpljiv, ali ja sam se ispričala 10 puta. Čemu taj stav? Ja to ne razumijem.
I naravno, doživjela sam i ja lijepih stvari, ali kao što sam rekla, te lijepe stvari su pojedinačni slučajevi i nisu default. Pozdravljanje kod nas na ulici nije default. Pozdravljaš se s onim kojim znaš, eventualno ako vas veže neka zajednička tema, slučajno ste stali, neki događaj se događa na ulici i komentiraju ljudi, to su interakcije između neznanaca kod nas na ulici. Generalno, ljudi se ne pozdravljaju na ulici. Još jedan slučaj. Bili smo muž i ja kada smo trčali u Osijeku. Ovdje je recimo običaj da se trkači između sebe pozdravljaju. I onako, već nakon nekog vremena se čak i znate, ali vidjela sam trkače koji su me pozdravili i nikada ih više nisam susrela. Kada sam došla u Osijek, baš smo komentirali muž i ja, ajmo to provesti i ovdje. Zašto se? To je jedna zajednica. Ovdje ima, u Osijeku ima taj sport za sve, čak smo trčali novogodišnje utrke. Ajde, idemo mi uvesti to. Mi smo kao neka zajednica trkača. Uglavnom kad smo mi to počeli raditi, ljudi su nas onak čudno gledali. Jel? Neki su mislili, možda ja njega poznajem onako, ali generalno su onako, ne znam, ili su skrenuli pogled ili nisu odreagirali ili nešto. Ja ne mogu shvatiti da postoji jako velika razlika između tipa Dalmacije i Slavonije. Neki ljudi su jednostavno ljubazni, neki nisu. Neki će vas pozdraviti, neki neće. Jel? Zavisi, reakcije su drugačije, ali generalno, kao što sam rekla, kod nas takvo ponašanje nije default. Željela bi se zapravo dotaknuti i, na primjer, prodavačice u trgovinama. Ja sam često puta nailazila na prodavačice koje ja znam, plaća im nije sjajna. Često puta sam nailazila i nisam obraćala pažnju, jer lošio je dan. Nisam ni ja uvijek super raspoložena. Ali muž i ja smo se znali smijati kako ovdje zapravo kada dođete u trgovinu na deli dijelu trgovine, odnosno tamo gdje su suhomesnati proizvodi. Čak vas nekad i ponude ako imaju nešto novo, ako želite probati, odrežu vam šnitu. U Konzumu recimo, gdje smo mi kupovali, onak doslovno bojali smo se reći želimo tanje ili deblje šnite salame. Jer gospođa nije bila raspoložena za to. I sad, kao što sam rekla, ja shvaćam da je mala plaća prodavačica. Ali zar mislite da ovdje prodavačice zarađuju puno više? Oni također nekada zarađuju minimalnu plaću. Ali svejedno, bio taj pozdrav, osmijeh ili što god lažan ili zato što tako moraju. Jednostavno čovjek se osjeća bolje kada te neko tako pozdravi. Mi nismo najbolje prijateljice. Možda se nikada više nećemo vidjeti. Ali ipak ja sam također radila stvari, osmijehnula sam se nekome koga nikad nisam poznavala, nikad nisam srela, zato što sam znala da će to nekome uljepšati dan. Pa zašto ne bismo to napravili? Kod nas je ovdje u Langfordu ovih dana jako vruće i iskreno malo me je to iznenadilo, zato što prijašnjih godina kada sam živjela u Viktoriji, ja se iskreno nisam oblačila nikada u kratke hlačice, na primjer, a u 6 sati navečer smo već znali sjediti u parku, onako znali smo si ponijeti stoličice i dekicu da se pokrijemo. Međutim, ovo me je vrijeme sada iznenadilo, jer kažem, nisam navikla na Viktoriju ovako toplu, 30 stupnjeva je. Očito se klima svuda mijenja. Jučer smo čak bili na Elk jezeru. Jako je lijepo, bilo je puno obitelji sa djecom. Uglavnom su se djeca kupala. Ali onako okruženo prirodom i šumom. No da se vratim na temu. Dakle, kao što sam prethodno rekla, ja volim iz Kanade uzeti ono što je dobro. I jedna osoba, na početku sam možda ispomenula, jedna osoba je komentirala zašto ne bismo snimili video o stvarima koje ne volimo u ovoj kulturi. Pa sam joj stavila link u komentaru u onom videu gdje smo govorili koje, mislim da se video zove Nesavršena Kanada ili nešto tako. I tamo smo govorili o stvarima koje nam se ne sviđaju u Kanadi. Ako bih sada govorila što ja ovdje ne volim u Kanadi, evo ja ću vam biti iskrena. Ja ne volim woke kulturu ovdje. Ja ne da ne volim, mislim, ja nemam ništa s njima,
ali ja dolazim iz jedne onako tradicionalne obitelji i ovdje su se događale puno stvari koje, mislim, ovdje u Britanskoj Kolumbiji su, ajde recimo, liberali na vlasti, ne znam, ja se ne razumijem u politiku, ali imam osjećaj da su ponekad zbog te svoje politike puštali ljude koji nisu zaslužili, ajmo tako reći, biti u Kanadi. Ja i moj muž, da bismo došli u Kanadu, morali smo proći rigorozne provjere. Morali smo polagati jezik, morali smo ići na liječnički pregled, prevoditi svoje diplome, tražiti od svih svojih prijašnjih poslodavaca nekakve preporuke, sve to prevoditi. To je sve koštalo, to je trajalo mjesecima. Ono što bi Kanađani ovdje rekli, morali smo jump through hoops. Morali smo napraviti sve i svašta kako bismo došli ovdje. Da bi sada neki koristili, u jednom videu sam spomenula, postoje ljudi koji su iskoristili te nekakve rupe u zakonu kako bi došli ovdje. Ja smatram da to nije fair i smatram da vlada je napravila tu mnogo propusta. Kao što vidim, rade na tome da se to popravi, ali mora biti nekoga reda. Evo, to je stvar koju ja ne volim u Kanadi. Što se tiče, neko je spomenuo small talk i razgovor o vremenu i tako. Ja nemam problem s tim da svoju komunikaciju sa ljudima zadržavam na nekakvoj površnoj razini. Ja imam svoje ljude kod kuće. Meni ne trebaju novi ljudi. I ja sam osoba koja, ima interakciju s ljudima, ne moramo se nikad vidjeti, ne razmišljam, ne preispitujem previše s kojom namjerom su oni meni nešto rekli ili uputili osmijeh ili uputili pogled. Tako da mene ne brine niti small talk, niti lažni osmijesi ili šta ja znam, ja ne razmišljam o tim stvarima. Kao što sam rekla po ne znam koji put, ja u Kanadi gledam pozitivne stvari, klonim se negativnih stvari i moram priznati da smo mi došli u takvim uvjetima da mi nismo živjeli u lošim uvjetima života, mi nismo živjeli niti u starim zgradama, neko je davno komentirao da zgrade su im takve ovake. Ja imam pozitivno iskustvo s tim zato što mi smo znali što želimo i što ne želimo. Ja ovdje nisam gastarbajter, ja nisam ovdje se došla obogatiti, zaraditi ili što god, kako su već prije ljudi dolazili. Ja nisam došla iz Hrvatske ovdje zato što meni tamo bilo financijski loše. Prema tome, ja sam došla ovdje ne da mi bude lošije nego u Hrvatskoj, nego da mi bude bolje. I po tome mi živimo. Ako se to nekome ne sviđa, žao mi je, ali to je tako, s nama barem. I posljednja stvar koju bih željela odkomentirati za ovaj četvrtak je ta, neki ljudi su se požalili da ne čuju zvuk. Prošli put sam naglasila, nisam dobro uključila mikrofon i onda već pred kraj sam shvatila i nisam ponovno snimala. I naglasila sam da se ispričavam zbog promjene zvuka, ali zvuk se svejedno čuo. Ja ne znam koji je problem sa zvukom nekim ljudima. Možda je stvar, ja recimo imam Apple-ove proizvode, ne znam, možda to ima nekakve veze. Jer znam da je moj brat, on je uvijek na Android telefonu i on je imao problema sa zvukom. Ja ne znam da li to ima nekakve veze, ali prije nego što ja downloadiram i uploadiram video na YouTube, ja nekoliko puta taj video pregledam i uvijek je sve dobro sa zvukom, čak nekada malo i pojačam, upravo zbog tih ljudi koji kažu da ne čuju. Tako da možda nije zbilja stvar do mojih aparata kojima se koristim, nego možda i do vaših. Ne znam, provjerite, možda je stvar u YouTube, možda gledate, ne znam, na mobitelu ili na televizoru, ali ja zbilja kad god sam pregledavala videa, ja nisam s tim imala problem. Tako da eto, ne znam, provjerite. Eto, to bi bilo sve za danas. I dalje komentirajte, lajkajte, subscribeajte se. Volim ove komunikacije, interakcije i nadam se da se gledamo i sljedeći put. Pozdrav svima!